Tako je, tako je izgubili tu razliku u 50 sekundi. Mislim da su, da je 6-0 bilo Slobode. Tako da mislim da taj period vrlo, jedan od ključnih momenata možda ovaj, ove utakmice, s obzirom da prednost. Međutim, mi smo, činjenica smo pravili prednost lako ovu večeras i da smo vrlo brzo tu prednost gubili. Imali smo i 8, i 6, i 4 u više navrata, tako dalje. Tako da mislim da ovaj, od početka nisam zadovoljan kako smo, ovaj, kako smo ušli u utakmicu i kako smo igrali. Imali smo dosta grešaka. Vjerovatno nas je malo i utakmica u ponedjeljak koju smo imali potrošila energetski. Onda druga stvar, nismo ni kompletni bili, bez Drežnjaka smo utakmicu koji je nama vrlo bitan u ovoj rotaciji. Tako da sve u svemu, ovaj, kažem, teškom smo ritmu, imamo u nedjelju treću utakmicu ovog tjedna. Izgubili smo, vidjeli neke stvari i nadam se da ćemo ih popraviti u sljedećem periodu. U tom četvrtom periodu, ako se ja dobro sjećam, prve poene ste postavili u 6. minuti sa linije za slobodan bacanje. Dakle, nije bilo te... Tako je, tako je. Nismo imali jednostavno... Jasno, nismo imali tu ideju ovaj, u zadnjoj četvrtini načina kako zabiti koš i to je problem, to se i manifestiralo time. Smo izgubili razliku brzo, da nismo ni branili dobro nakon toga i tako dalje. Tako da, ovaj, eto kaže, trebamo ovaj, izvući pouke iz ovoga i ići dalje nakon ove utakmice. Čestitam Slobodi na zasluženoj pobjedi. Eto, utakmice u produžetku su uvijek, ovaj, uvijek, znate da je to uvijek onako dosta teško i stresno i oni su imali više ovaj, ajmo reći više nekako, čak možda u nekom momentu i više želje i strpljenja i svega skupa i zaslužena pobjeda.